Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Šesti padež, instrumental, označava uglavnom sredstvo, to jest predmet koji služi da se njime ili uz pomoć njega obavi radnja. Često ima i značenje društva koje se izražava prijedloško-padežnim izrazima sa prijedlogom s ili sa. Instrumental sredstva označava predmet kojim se ili uz pomoć kojeg se obavlja radnja, na primjer putovati vozom. Postoji značenje načina kao na primjer platiti karticom. Subjekatski instrumental također označava sredstvo, ali se upotrebljava u pasivnim konstrukcijama za oznaku pokretača radnje, na primjer skrhani tugom. Prostorni instrumental označava mjesto na ili po kojem se odvija kretanje ili druga radnja, na primjer šetati lijevom stranom ulice. Vremenski instrumental ograničava se na uzak krug riječi jer je rezervisan za neka specifična vremenska značenja. Tako, na primjer, kad govorimo o danu u instrumentalu, taj dan dobija značenje učestalosti, kao nedjeljom ne radimo, znači ne radimo ni jedne nedjelje. Instrumental porijekla označava ono na osnovu čega se govori o porijeklu nekoga ili nečega, na primjer, on je rodom Durmitorac. Pridjevski instrumental dolazi kao dopuna uz pridjeve, posebno uz pridjeve bogat i siromašan, na primjer, bogat šumom, siromašan duhom. Instrumental se slaže sa prijedlozima s i sa, pred i preda, za, nad ili nada, pod ili poda, među. Najčešći i najtipičniji prijedlog uz instrumental je sa. Takva konstrukcija ima značenje društva, zajedništva. Na primjer, sa njima još nijesmo razgovarali. Prijedlog pred sa instrumentalom označava da se predmet nalazi ili događaj odvija sa prednje strane drugog predmeta. Na primjer, neko je pred vratima. Instrumental sa prijedlogom za označava da se nešto nalazi ili događa sa zadnje strane predmeta ili uz njega. Na primjer, sjedio je za volanom. Instrumental sa prijedlogom nad znači da se predmet nalazi ili događaj odvija na nivou višem od onoga na kojem je predmet označen imenicom u nominativu. Na primjer, bez krova nad glavom. Suprotno značenje ima instrumental sa prijedlogom pod. Spavaju pod mostom. Instrumental sa prijedlogom među označava predmet okružen drugim predmetima. Na primjer, uvijek je među gospodom. Crnogorski bez predrasuda. Instrumental sredstva označava predmet kojim se ili uz pomoć kojeg se obavlja radnja, na primjer, putovati vozom, šeći nožem, prijetiti prstom, častiti kafom, klimati glavom. Postoji značenje načina kao na primjer platiti karticom, spavati tvrdim snom, govoriti promuklim glasom, gorjeti željom. Subjekatski instrumental također označava sredstvo, ali se upotrebljava u pasivnim konstrukcijama za oznaku pokretača radnje, na primjer obasjan suncem, obavijen tamom, obuzet strahom. Prostorni instrumental označava mjesto na ili po kojem se odvija kretanje ili druga radnja, na primjer šetati lijevom stranom ulice, lećeti vazduhom, proći podzemnim prolazom. Vremenski instrumental ograničava se na uzak krug riječi jer je rezervisan za neka specifična vremenska značenja. Tako, na primjer, kad govorimo o danu u instrumentalu, taj dan dobija značenje učestalosti, kao nedjeljom ne radimo, vikendom putujemo. Znači, ne radimo ni jedne nedjelje, putujemo svakog vikenda. Instrumental porijekla označava ono na osnovu čega se govori o porijeklu nekoga ili nečega. Na primjer, on je rodom Durmitorac, oni su porijeklom sa juga. Pridjevski instrumental dolazi kao dopuna uz pridjeve, posebno uz pridjeve bogat i siromašan, na primjer, bogat šumom, siromašan duhom. Instrumental se slaže sa prijedlozima s ili sa, pred ili preda, za, nad ili nada, pod ili poda, među. Instrumental sa prijedlogom sa ima značenje društva, zajedništva. Na primjer, druži se sa njom, stalno se svađa sa bratom, sveske su zajedno s knjigama.
Prijedlog pred sa instrumentalom označava da se predmet nalazi ili događaj odvija sa prednje strane drugog predmeta. Na primjer, sreli smo se pred pozorištem, pred očima mi se maglilo. Instrumental sa prijedlogom za označava da se nešto nalazi ili događa sa zadnje strane predmeta ili uz njega. Na primjer, sjedio je za volanom. Označava također i usmjerenost. Na primjer, krenite za nama ili uzrok. Ludi su za fudbalom. Crnogorski bez predrasuda. Književnik Zuvdije Hodžić ističe da je kodifikacija i standardizacija jezika kojim govorimo nešto najnormalnije. Kako kaže, otpor određenog broja ljudi je očekivan, ali za druge to predstavlja olakšanje. Mislim da je bilo i krajnje vrijeme da jezik kojim govorimo, koji je naš jezik, standardizujemo i kodificiramo i da to bude u skladu sa životom, sa stvarnošću. Jer jezik je biće jednog naroda. Sasvim je normalno da bude književno ono što je i narodno. Ako ja govorim džet, djevojka, džeca, ne vidim razlog dže i tako dalje, sutra ne vidim razlog zašto to ne bi i kodificirali i priznali. Naravno, onome ko govori drugačije, ne sporeći to da ima pravo na dublete, jer ja razumijem, iza nas je 100 godina negiranja crnogorskog jezika, kroz škole, kroz institucije, kroz profesore, kroz akademije, kroz fakultete i sasvim je normalno da se toliko ljudi na neki način nailaziti na otpor. Međutim, s druge strane, mislim da će jednom velikom broju ljudi to biti i olakšanje. Jer zašto se stidjeti svoga govora, svoga jezika, onoga kako on govori otac, kako on govori džet ili majka. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.